Poštovani gledatelji, dobar vam dan, 18. sati, a vi pratite središnje vijesti iz E1 televizije. Evo što danas izdvajamo. Vlada predstavila novi paket mjera pomoći u borbi protiv inflacije vrijedan 248 milijuna eura. Sindikat Preporod prijeti prosvjedom ako ne dobije termin za pregovore o ugovorima. Park Maksimir slavi 230. godišnjicu i vraća vožnju čamcima na jezeru. Vlada je danas predstavila sedmi paket mjera pomoći vrijedan 248 milijuna eura za zaštitu kućanstava i gospodarstva od rasta cijena. Cilj je zadržati niske cijene energije i pomoći najugroženijima u društvu. Evo detalja. Paket pomoći vrijedan 248 milijuna eura ima dva prioriteta. Zadržati nisku cijenu energije i štititi one koji su među nama najranjiviji. Svi su koalicijski partneri podržali ovaj paket, uključujući Hrvatsku stranku umirovljenika. Kaže premijer Plenković i naglašava da fokus vlade ostaje na stabilizaciji cijena i pružanju pomoći onima kojima je to najpotrebnije, uz daljnji gospodarski rast. Mi sa ovim paketom nastavljamo i dalje subvencionirati i kućanstva, i javni, i neprofitni sektor, i mikro, i male, i srednje poduzetnike. Pa krenimo redom. Računi za struju porašće za 10% u idućih 6 mjeseci. Povećanje će biti fazno, prvo u studenom, a zatim početkom iduće godine. Za studeni bi računi bili veći oko 6,5%, a ostatak bi bilo povećanje koje bi bilo početkom iduće godine. Dakle, to je, recimo to tako, nosivi, priuštivi iznos novaca za povećanje cijena struje. Slično povećanje očekuje se i za plin, ali zahvaljujući vladinim mjerama, troškovi će ostati znatno niži. Primjer, na razini grada Zagreba, tržišna cijena 680 eura, snižena cijena zahvaljujući mjerama vlade 85 eura, vrijednost mjere je 35,3 milijuna eura, kada je riječ o javnom neprofitnom sektoru te malom poduzetništvu, režim i model djelovanja je isti kao što je bio i u proljetnom paketu. Za korisnike toplinske energije računi će biti manji za oko 60 eura. Posebne mjere odnose se na najugroženije skupine, poput 88,5 tisuća korisnika koji će dobiti energetski vaučer od 70 eura mjesečno. Na ovaj način oni korisnici koji su najugroženiji dobivaju potporu da ukoliko su zajedno njihovi računi plina i struje primjerice ispod 70 eura, recimo 55, 68 ili 62, dakle onda se taj iznos uzima od iznosa koji je na vaučeru, ako je povrh, voucher je 70 eura, ako njima račun ukupno 75, 77, 8, 80, onda oni dodaju 5, 7, 8 ili 10 eura dodatno. Naknade za troškove energije za pružatelje socijalnih usluga iznose od 70 do 540 eura mjesečno. Paket obuhvaća više od 500 pružatelja i 2,5 tisuće udomiteljskih obitelji, ukupno vrijedan 2 milijuna eura. Jednokratne potpore umirovljenicima ponovno su dio paketa. Oko 760 tisuća umirovljenika s mirovinama do 840 eura dobit će pomoć u iznosima od 60 do 160 eura, ovisno o visini mirovine. Mi smo u širem naporu da unaprijedimo materijalni položaj naših umirovljenika u proteklih 8 godina. O tome nas je detaljno izvijestio danas ministar Piletić. Osigurali rast prosječne sveukupne mirovine za 73%, te ona za kolovoz iznosi 620 eura. Istodobno omogućili smo isplatu dijela obiteljske mirovine i osigurali njezin dodatan rast. Mi smo itekako svjesni da se jednokratnim potporama ne rješavaju svi problemi naših umirovljenika, ali vlada šalje signal podrške i brige za najugroženije u našem društvu, kako bi im olakšali snošenje troškova rasta cijena energenata. I studenti će nastaviti uživati subvencioniranu prehranu bez poskupljenja zahvaljujući dodatnih 4,5 milijuna eura
dok će nezaposleni branitelji dobiti jednokratnu naknadu od 100 eura. Naknadu od 100 eura kako bi se ublažili. Predvodnici školskog sindikata Preporod i nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja zaprijetili su danas prosvjedom ispred Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih ako uskoro ne dobiju termin za početak pregovora o granskim kolektivnim ugovorima. Na konferenciji za novinare ispred ministarstva naglasili su da se u proteklih 15 mjeseci nije dogodilo ništa osim produljene primjene ugovora koja, kažu, odgovara vladi, ali ne i sindikatima. Jedini koji ovo može spriječiti, kažu, je premijer Plenković, koji dobro zna čime su nezadovoljni, a jer postoji i povjerenstvo koje bi trebalo redefinirati koeficijente za obračun plaća. Upozoravaju i na problem pomoćnika u nastavi koji se odnosi na tisuće učenika i roditelja, naglašavajući da se status onih koji bi trebali pomoći djeci da završe školu i osposobe za neku buduću ulogu u životu može riješiti samo kroz granski kolektivni ugovor. Ovdje smo danas zato što imamo problema s nekoliko stvari. Prvo i osnovno sa granskim kolektivnim pregovorima koje u ovom trenutku nema ni jedna javna služba u ovoj zemlji. Dakle, sustav prosvjete cijeli je nepokriven granskim kolektivnim ugovorom kao i sustav znanosti i visokog obrazovanja. Idući tjedan očekujemo termin za početak, odnosno za nastavak naših pregovora za granski kolektivni ugovor. Ako taj termin ne dobijemo idući tjedan, onda ćemo vas informirati o terminu, mjestu i sudionicima prosvjeda ovdje ispred ovog ministarstva. Naprosto, mi drugog izbora više da natjeramo ovo ministarstvo za stol nemamo. Dok su god postojeći kolektivni ugovori na snazi, zapravo sindikati ne mogu rješavati pitanja koja su otvorena, ne mogu ispunjavati očekivanja svojih članova i vladi bi zapravo najviše odgovaralo da nikad tih pregovora i ne bude, nego da samo bude produžena primjena. No, to neće ići tako. Ako ne prije, a ono zapravo za desetak dana se sigurno ne bude li zelenog svjetla od ozgora, vidimo na ovom platou na kome sada neće biti mjesta za ove automobile. A ispred Ministarstva zdravstva danas su prosvjedovali roditelji djece s teškoćama i udruge zbog novog pravilnika koji ograničava broj pomoćnika po razredu. Ističu da zbog toga mnoga djeca neće dobiti adekvatnu podršku. Mreža udruga za djecu stoga zahtjeva hitnu uspostavu posebnih razreda i zapošljavanje stručnjaka, naglašavajući da birokratske prepreke ozbiljno ugrožavaju obrazovanje djece, posebno u glavnom gradu. Apeliraju na vladu da reagira kako bi se spriječila daljna diskriminacija djece s teškoćama u razvoju. U parku Maksimir ovih je dana posebno veselo. Park slavi 230. rođendan, a javna ustanova okrugli 30. Slavlje je uveličala i nova stara maksimirska atrakcija Vožnja čamcima na Prvom jezeru. Naša ekipa bila je na premijernoj vožnji. U zelenoj gradskoj oazi Maksimiru ovih je dana dvostruka fešta. 230. je rođendan parka i 30. javne ustanove koje upravlja prirodnim vrijednostima metropole. Tim povodom ponovno je otvorena dugo očekivana vožnja čamcima na Prvom jezeru. Moram reći da je ovo bila zadnja aktivnost iz projekta Gradski prozori u prirodu, dio modernizacije 2 koji smo dužni predstaviti posjetiteljima, a to je upravo revitalizacija ovog dijela parka Maksimir, odnosno staze uz Prvo i Drugo jezero i valorizacija tog cijelog prostora. A njega će, osim čamčića, od sada obogaćivati i 3 kućice, kioska, koji su vizualno i prostorno veći od ovih nekadašnjih koji su još uvijek u parku Maksimir. Ti kiosci nose naziv po nestalim objektima koji su nekada krasili park Maksimir, a to su Mirna koliba, Slavu i Gaj i Mali Glorijet. Unutra su smješteni mali
u manji ugostiteljski objekt sa, moram priznat, jednom meni od najljepših prostora u gradu Zagrebu i sa najljepšom terasom. Zatim i mala suvenirnica u kojem će posjetitelji i svi zainteresirani moći kupiti i ponijeti jedan mali poklončić iz parka Maksimir. I treća kućica gdje će svatko moći kupiti, naravno, što drugo nego sladoled. Osim sladoleda, raskladica mogu i vožnjom jezerom, u što smo se i sami uvjerili. A provozao se i sam gradonačelnik, ne krijući oduševljenje novom starom maksimirskom atrakcijom. Maksimir je u svakom slučaju, ajmo to tako reći, Central Park grada Zagreba. A kao što znate, u Central Parku isto tako možete na jezerima veslati čamcima, tako da od sada će Zagrebčani moći koristiti i na taj način svoj Maksimir, svoj Central Park, ne samo za trčanje, ne samo za rekreaciju, ne samo za šetnju, ne samo za uživanje u prirodi i različite igre ovdje, nego isto tako i za veslanje čamcima ovdje na prvom maksimirskom jezeru. Za to su osigurana 4 čamca, čiju ćete vožnju od pola sata platiti 8 eura. Stoga za romantični ugođaj više ne morate do susjedne Italije. Zagrebački su čamci itekako ozbiljna konkurencija venecijanskim gondolama. Grad Zagreb će sutra biti domaćin događanja Mnogi za rijetke na Jarunu, koji ima za cilj podići svijest o rijetkim i malignim bolestima te važnosti kliničkih ispitivanja. Ovaj događaj organiziran je u sklopu inicijative Dobrota je lijek s namjerom povećanja broja kliničkih ispitivanja u Hrvatskoj. Više o samom događaju reći će mi moja gošća u studiju, gospođa Josipa Ljubičić, idejna zaštitnica inicijative Dobrota je lijek. Gospođo Ljubičić, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, još bolje vas našla. Pozdrav svim vašim gledateljima. Evo, sutra zapravo naše sugrađane, ali i brojne posjetitelje očekuje dosta zanimljiv event. Prvi puta, ako se ne varam. Pa evo, čisto za naše gledatelje, o čemu je riječ i kako ste zapravo i došli na ideju prvo pokretanja ove inicijative, a onda i ove hvale vredne akcije sutra? Evo, pa ideja je potekla od moje okoline i ljudi. Prije svega motivirana sam bila vlastitim iskustvom. Dogodila mi se u obitelji jedna rijetka bolest, pa sam vidjela što to znači imati tegobe i biti neprepoznat od strane sustava. Međutim, ta rijetka bolest u mojoj obitelji je došla nakon što sam ja već pokrenula tu inicijativu, pa je i to malo sve zapravo na koncu paradoksalno ispalo. Već sam 20 godina u farmaceutskoj industriji i susretala sam se sa tri različita sektora koja bih se usudila reći da zajedno čine jednu cjelinu koja je za čovjeka najbitnija. To je naš regulator koji sve to kontrolira, to su naši liječnici unutar zdravstvenog sustava i to su naše udruge koje kao nevladine organizacije promoviraju i pomažu pacijentima koji boluju od rijetkih i neizlječivih bolesti na prvoj liniji fronte. Od svih njih sam dobila povratnu informaciju da se nešto u sustavu treba mijenjati i svi oni su mi bili jako veliki motiv da pokušamo doći do nekakvog rješenja koji će biti na dobrobit ljudi koji su oboljeli. I između ostalog, svemu tome u prilog ide i podatak koji sam jednom prilikom kad sam gostovala na jednom kongresu u Americi rekla tamo svojim kolegama, a to je da su hrvatski ljudi u zadnjih 10 godina skupili 22 miliona kuna za slanje naše djece na liječenje eksperimentalnom terapijom u inozemstvo. E sad, velike su to brojke, ali kao što ste i sami spomenuli, zapravo velika većina stvari, dobrih stvari u ovoj zemlji kreće od pojedinaca. Pa čestitam vam zapravo i na toj inicijativi. Hvala. Što sutra naši posjetitelji, naši Zagrepčani mogu očekivati rijetki za rijetke, jel? Da, znači, mi smo se pobrinuli da organiziramo cijeli event na način da on bude prilagođen svim dobnim skupinama prije svega. Dakle, sve će započeti već u 5 ujutro. Gdje je tako rano. Tako rano, da, jer je naš ambasador kojeg smo se izabrali, Marko Kos, u suradnji sa svojim još jednim velikim hrvatskim sportašem Markom Dešom, odlučio i zavjetovao se, obećao je 12 sati u komadu trčati. On dok trči gura kolica koja su prilagođena djece s invaliditetom,
djetetom, tako da evo iskoristit ću priliku da ovim putem pozovem sve roditelje koji imaju bilo kakvo dijete koje nije u mogućnosti trčati, ali bi željelo biti dio jednog takvog događanja, da dođu, da se ne ustručavaju, jer naš Marko je tamo i guraće ta kolica i djeca jako vole sudjelovati u takvim događanjima, tako da nemamo nikakvu zadršku prema tome. Nakon njih imamo odbojkaški klub Don Bosco koji je u suradnji sa ostalim odbojkaškim klubovima grada Zagreba organizirao odbojku na pjesku i turnir u tom smislu. Onda su nam se javili i vatrogasci koji su rekli da oni između svojih intervencija također igraju odbojku, tako da smo napravili jednu sekciju za amatere. Cijelo vrijeme između 1 i 4 sata popodne imat ćemo radionice i zdravstveni kutak gdje će sve naše udruge koje su nas podržale, otprilike njih 49 i ovim putem im se jako zahvaljujem, izložiti svoj rad i upoznati građane sa onim što oni zapravo rade i kako djeluju. Tako da ćemo pokušati tamo mjerenjem tlaka, šećera, kolesterola u krvi, nutricionističkim savjetovanjima i slično dati dodatan obol cijeloj toj priči. Na kraju su naše utrke, dječja za odrasle, na koncu za umirovljenike, i cijeli događaj ćemo negdje oko 19 sati zapečatiti koncertom, zabavnim programom. Imamo na popisu pjevače koji su nam se vrlo rado odazvali u produkciji Sestara Parmać i ovim putem im od srca hvala. I ne smijem izostaviti, dozvolite mi samo da pozdravim sve naše volontere. Naravno. Znači, takav je odziv bio među ljudima. Prvenstveno moja kćer i cijeli njezin razred i dječica. Bravo. Uglavnom dječica školske dobi. Možete mi još rasplakati. Ne, ali stvarno, evo, ovim putem ih pozdravljam, moju Mašu i njezinu cijelu ekipu. Oni sada vrijedno rade da pripreme kokice koje će se sutra dijeliti, letke koje će se dijeliti, susjedi peku fritule. Znači, zaista je event jedno veliko dobro. Divno je to što radite, ja vam čestitam. Naravno, puno uspjeha vam želim sutra, ali i narednih godina nadam se da će to postati jedna tradicija koju ćete očuvati. Međutim, koliko je naša javnost, hrvatska javnost, zapravo svjesna problema, izazova s kojima se susreću osobe sa rijetkim bolestima? I kada pričamo o tim kliničkim istraživanjima, ne čujemo baš to, nažalost, puno po medijima. Uvijek se nekako hvatamo za te događaje, pa i mi mediji, nažalost, kaskamo za praćenjem takvih tema. Kakav je vaš osjećaj? Što kažu ljudi? Što kažu roditelji, pa i sama djeca koja se bore s tim? Jednostavno, ta tema nije dovoljno razrađena, to je sad već činjenica, i nakon COVID-a i situacije sa COVID-om, konotacija koja, stigma koja se lijepi na ljude koji se izlože uopće pokušaju za klinička ispitivanja je jako velika. Tako da definitivno na tome treba raditi više. To je isto jedan od motiva zašto sam ja pokrenula ovu inicijativu, jer želim probuditi u ljudima svijest da shvate da jedno kliničko ispitivanje nije nama samo testiranje lijekova na ljudima, gdje su nam ljudi kao neki pokusni kunići ili štakori, već da je to nekome zaista u jednom određenom momentu zadnja slamka spasa. Treba probuditi svijest i senzibilizirati ljude u tom smislu, ali to moramo raditi strukturirano, moramo raditi zajedno, jer drugačije ne ide, i moraju se u cijelu tu priču uključiti i državni aparati koji su odgovorni za taj dio procesa, kako bi cijela priča imala smisla. Ljudi ne znaju, čak i oni koji imaju volje i željeli bi nešto saznati, često puta kada i odu kod svog liječnika po bilo kakvu informaciju, liječnik mora od svog privatnog vremena, a i ovako znamo kakva je situacija sa zdravstvom, odvojiti dodatno vrijeme da bi saznao određene informacije i ponudio ljudima eventualno rješenje ako postoji, i onda ako postoji, tek tada kreće agonija u bespućima administracije koja je uglavnom spora i slaba, da ta djeca ugledaju svjetlo dana. Zapravo ključna je edukacija s jedne i s druge strane. Ne samo edukacija, već primarno kod nas trenutno, rekla bih, dobra volja. A onda nakon dobre volje, da, ovisimo o tome, a onda nakon dobre volje trebalo bi jednostavno ujediniti sve te institucije i državna tijela zajedno sa udrugama koje jako puno takvim ljudima pomažu, i trenutno koliko čujem od svih ljudi koji sudjeluju u ovom eventu, a i šire, da nema tih udruga koje osvještavaju ljude, vjerojatno ljudi ne bi niti znali gdje potražiti informaciju. To je zapravo porazno. Spomenuli ste i taj odnos koji je ključan sa svim dionicima i vlasti i građana kao nekakve zajednice. Koliko je, očito i dosadašnje vlasti nisu baš reagirale kako bi trebali reagirati. Puno je tu problema. Zapravo slušamo svaki dan, pogotovo
ljudi slični vašim problemima, čak i evo djece s poteškoćama u razvoju. Puno je problema kojih nismo svjesni i postajemo svjesni kada čujemo te neke osobne priče, možemo se možda poistovjetiti s njima, ali i dalje dolazimo na zid kada netko treba odreagirati u ovoj državi. Kako po vašem mišljenju bi trebala se država postaviti prema tom problemu? Pa da, evo, ja ne mogu reći da je sve tako crno, jer brojke pokazuju da je situacija puno bolja sada i nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju nego što je bila prije, tako da ne možemo reći da se baš ništa po tom pitanju ne radi, ali isto tako ne možemo niti reći da je to naš maksimum i ne bismo se smjeli ovdje zaustavljati, jer Hrvatska je po broju tih eksperimentalnih terapija treća od ozdola na razini Europske unije. Znači, mi smo ispod nekakvih zemalja poput Rumunjske, Bugarske i slično. Tako da, po mom osobnom mišljenju, a dajem si to za pravo reći jer sam obišla cijeli svijet i vidjela sam kako se to vani radi, imam s čim komparirati i uspoređivati stvari u odnosu na naš zdravstveni sustav, mislim da kao društvo možemo puno bolje. Da. Hvala vam najljepše na dolasku, želim vam puno uspjeha i evo još jednom pozivamo sve naše građane da dođu sutra na Jarun. Tako je, da. Hvala najljepše. Vidimo se na Jarunu. Hvala vama. Grad Zagreb povećao je iznose stipendija za učenike i studente. Studenti će tako mjesečno primati 520 eura, a učenici 380, što je rast u odnosu na dosadašnje iznose, dok ukupan proračun za stipendije ove godine iznosi 5,7 milijuna eura. Zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec istaknula je da je cilj olakšati mladima učenje i studiranje, te ih potaknuti da ostanu živjeti i raditi u Zagrebu. Ponosna je, kaže, i na programe stipendiranja koji su u 3 godine povećani za 130%, a ove godine dodijeljeno je preko 1000 stipendija. Također, uvedena su 2 nova programa potpore, uključujući potpore za učenike i studente pod međunarodnom zaštitom, te doktorante s iznosima do 1100 eura. S početkom nove školske godine stotine tisuća djece će 9. rujna ponovno krenuti na put do škole. U tom duhu HŽ Infrastruktura poziva sve roditelje, nastavnike i učenike da se prisjete važnosti i sigurnosti u blizini željezničkih pruga. Žabac Andrija, simpatična maskota kampanje Vlak je uvijek brži, donosi i važne savjete za sve školarce. Prelazite prugu samo na označenim prijelazima. Nemojte se igrati ili kretati po pruzi, vaša sigurnost je najvažnija. Igra na pruzi? Nikako. Penjanje na vagone i dodirivanje žica može biti opasno zbog strujnog udara. Napon na pruzi može biti i 113 puta jači od kućnog. Prije prelaska uvijek stanite. Provjerite je li vlak u blizini i poštujte signalizaciju. Ako je polubranik spušten, pričekajte da se podigne. Započnite školsku godinu sa sigurnošću na umu. HŽ Infrastruktura nudi brojne radionice i aktivnosti kroz kampanju Vlak je uvijek brži, kako bi osigurali da svi učenici i odrasli budu svjesni važnosti sigurnosti na željezničkim prijelazima. Svim školarcima želimo uspješan i siguran početak školske godine. Dvadeset tisuća ljudi sinoć je u prepunoj zagrebačkoj areni još jednom proslavilo lik i djelo neprežaljenog kapetana Dražena Petrovića. Memorijalna utakmica u čast njegovog 60. rođendana okupila je evropsku i svjetsku košarkašku elitu. Mi vam donosimo dijelić atmosfere. Zapjevalo je s klapom 20.000 vjernih navijača i poklonika neprežaljenog kapetana Dražena Petrovića. Memorijalna utakmica u čast njegova 60. rođendana kod publike je probudila duboke emocije. Ovo je fantastično što se tiče svega i atmosfere, i igrača. Stvarno svaka čast gradu Zagrebu što su se potrudili oko toga svega, jer to je takav događaj i se ne viđa svaki dan. Ste iz Zagreba? Da, živim u Zagrebu, inače sam rodom iz Zadra, ali evo, naravno, veliki ljubitelj, fan. Znači, košarka je neizbježna. Da, da, naravno, naravno, dolazim iz košarkaškog grada. Ovo danas je bilo onoga, evo, meni jako emotivno.
Da, super je organizirano sve. Kad god, evo, sad ovakve stvari, uvijek ti potegne neke emocije. Ono, ja sam ko klinac to gledao ga i živio sam za tu košarku s tom košarkom. I ono, sad kad god, evo, ovakve prilike i kad gledam utakmice te čak stare, ovoga, uvijek mi to izazove emocije. A emocije nije skrivao ni Dračanov suigrač i bliski prijatelj Stojko Vranković. Bez obzira što je prošlo jako puno godina, ono ste u našim srcima, do kad smo god mi živi. Veliki igrač, pravi kapetan, a još veći čovjek. Potvrdio je to i Mario Hezonja, kapetan Hrvatske, koji je poput nekada Dražena predvodio Hrvatsku na parketu. Evo koji ga je trenutak posebno dotaknuo. Kad su izašli svi naši reprezentativci sa Olimpijade iz Barcelone, kad su se zagrlili oko slobodnog bacanja, na terenu, jel? Mislim da iza su bili jedna prava ekipa, i Dražen i svi oni su nama bili uzori svim ljudima i koji su bili danas u publici, koji su igrali, koji nisu igrali, koji su prestali igrati, koji su se nedavno umirovili, tako da mislim da je to jedini način bio za sve sportaše u Hrvatskoj da prate tu veličinu od tih ljudi. Mislim, ne misliš za sebe da si najbolji, da si najveći, da stalno možeš bolje, ali onda dođu ovako neki momenti koje nikad neću zaboraviti u životu, gdje vidiš ljude koji su apsolutne legende, koji maltene ne možeš ih ni dostići koliko su veliki, koliko znači za cijeli narod. Pod dojmom je bio i Hezonjin suigrač iz Real Madrida, Canan Musa, koji je na parketu predvodio protivnički tim Dražen. Bio sam na rubu suza jedno 5-6 puta na ovoj utakmici, ali eto, Željko nas je nekako pokušao motivirati da nastavimo igrati, da pokušamo pobijediti utakmicu što smo uradili na kraju, a stvarno jedan specijalan događaj, rezultat po strani, Dražen je najveći i mi stvarno smo sretni što smo uspjeli da budemo ovdje. A ovaj spektakl nije propustio ni poznati zaljubljenik u košarku, premijer Plenković. Moram priznati da me ovo podsjeća na dom sportova, na malu dvoranu, na veliku dvoranu i sve one prekrasne uspomene koje svi mi koji volimo košarku, a koji smo je naročito zavolili zbog njegove fantastične igre, danas možemo na određeni način oživjeti. U najsvečanijem trenutku večeri, kada su na teren izašli srebrni olimpijci iz Barcelone 92. Na trenutak kao da je oživio i sam kapetan. Uživajte. Pozdrav svima, veliko mi je zadovoljstvo vidjeti vas u velikom broju i iznimna čast prisjetiti se olimpijskog finala protiv američkog dream tima u Barceloni, da još jednom stajati bok uz bok sa mojim zlatnim suigračima. A u nastavku pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu pretežno sunčano i vrlo toplo ujutro. Na širem području grada mjestimica magla, vjetar slab, najniža temperatura od 15 do 17 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna oko 28 na vrhovima okolnih gora do 22 celzijeva stupnja. U cijeloj zemlji pretežno sunčano uz dnevni razvoj oblaka. Poslije podne je moguć poneki pljusak, osobito na istoku. Ujutro na kopnu mjestimica magla, vjetar većinom slab, na Jadranu ponegdje i umjeren sjeverozapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 12 do 17, na obali i otocima između 18 i 23, na više dnevna od 26 do 31 celzijevog stupnja. Uz stabilizaciju atmosfere biometeorološke prilike će biti uglavnom povoljne i vrijeme neće značajno djelovati na ljude. Utjecaj lokalne magle u rano jutarnjim satima na zapadu zemlje i poslije podnevnih nestabilnosti u istočnim predjelima neće biti značajan, pa ni meteoropati ni kronični bolesnici ne bi trebali imati dodatnih tegoba. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Večernje pogledajte u 21 sat i 10 minuta. Želimo vam ugodan nastavak večeri. Doviđenja.